Prije točno godinu dana i negdje mjesec dana sam otišla na jedan lijepi večernji izlazak sa svojim prijateljima. Bili smo naime u Aquariusu u Zagrebačkom disko klubu i tamo sam plesala, ludirala se, bilo je fenomenalno i u jednom trenutku sam tako strašno intenzivno, gotovo rekla bih i divljački zamahnula glavom da sam instantno osjetila strašnu vrtoglavicu. I to me strašno prestrašilo. I odmah sam sjela u separe sa prijateljima i 5 dana nakon toga mi se dogodio moždani udar, odnosno disekcija vratne arterije i hitno sam odvezena na Rebro. Napravljena mi je mehanička trombektomija, jedan posebni zahvat, jedna operacija i nakon 2 tjedna sam se vratila kući. I naravno život mi se onda iz temelja promijenio. Promijenilo se to što sam počela sasvim drugačije pisati, odnosno rukopis mi se promijenio i sada recimo pišem jako sitnim slovima. Jedan redak mi ide sve sitnije i sitnije i onda nakon toga ja više ne mogu niti pročitati ono što sam napisala. Osim toga idem ranije spavati da bi mogla imati što više snage za idući dan. A promijenili su se isto tako i sa psihičke strane. Sve one stvari koje sam prije voljela, morala sam ih na neki način staviti sa strane i razmišljati o tome što bih sad trebala raditi kako bih mogla imati nekakav mirniji život, recimo. I sad sam taj mirniji život na neki način počela tražiti. Dogodila se neka vrsta preobrazbe mene. To je zapravo proces u koji sam upala ne htijući, ali na neki način ipak pokušavam se savladati i biti svoja i naći neku svoju unutarnju ravnotežu, svoju energiju koju sad novu koju imam i sve to prihvatiti kako jest. To što sam psihologinja ne znači da i mogu na sebe dobro primijeniti sve te stvari koje me se tiču. Naime, ja teoretski sve to dobro znam, ali kad je riječ o meni, kada je riječ zapravo o vlastitoj koži, onda stvari ipak malo drugačije funkcioniraju. I dajem sebi za pravo zapravo da katkad ako mi se plače i plačem, i to radim dosta često, moram priznati, još uvijek, jer sam još uvijek u nekakvoj fazi tugovanja kada želim zapravo do kraja pojmiti i shvatiti da taj svoj stari život više neću nikada moći imati.